Drage gledateljice i gledatelji, mi se nalazimo na ulazu u najmanji grad na svijetu, Hum, u Istri, u Hrvatskoj. Ovdje je toliko tiho da se čak bojimo pričati normalno, pa zato šapćemo. Idemo saznati nekoliko činjenica o ovom najmanjem gradu na svijetu. Prema legendi, Hum su izgradili divovi koji su dole negdje u dolini gradili gradove i onda od kamenja koje im je ostalo viška su sagradili Hum. Današnji izgled Hum je dobio u 11. stoljeću. Dakle, grad je postojao i ranije, ali u 11. stoljeću ga je ovakvim napravio grof Urlih I. Hum je jedan od rijetkih sačuvanih primjera srednjovjekovnog grada. Gotovo 1000 godina oko Huma se skoro ništa nije gradilo niti mijenjalo. U 15. stoljeću dio zidina je srušen, ali ubrzo je ponovno obnovljen. Zatim je bilo nekoliko požara i ratova u kojima je grad djelomično uništen, ali dobri ljudi Huma su ga opet izgradili da bude isti kao i prije. Prema popisu stanovništva iz 2011. godine, Hum ima ukupno 30 stanovnika. S obzirom da ima službeni status grada, to ga čini najmanjim gradom na svijetu. Osim što je najmanji grad na svijetu, Hum je poznat i po rakiji koja se zove Biska. Biska je domaća rakija koja se sprema od domaće komovice, bijele imele i 4 vrste trava. Recept je star otprilike 2000 godina. Hum je smješten u samom srcu Istre, a do njega možete doći automobilom, vlakom, autobusom, biciklom, mnogi dolaze biciklom, a mnogi dolaze i pješke kako bi razgledali ljepote ovog čudesnog krajolika. Zato ne oklijevajte više, nego dođite u Istru i posjetite Hum, ovaj prekrasni najmanji grad na svijetu.